Društvo Gorana okupilo se u subotu u zagrebačkom restoranu Zvonimir. Cilj okupljanja jest očuvanje tradicijskih običaja Gorskog Kotara. Predsjednik društva Gorana osvrnuo se na projekte njihove udruge. Treće subote u travnju Gorski Kotar u Metropoli. Znači, nastavljamo u 5. ili 6. mjesecu, ovisi kako koje godine, sa manifestacijom Zeleno srce u Europi ili u Hrvatskoj. Znači, bili smo u Briselu, bili smo u Zadru, bili smo u Šopronu, u Mađarskoj, bili smo u Osijeku. Odlučili smo i obnoviti, iako je, kažem, teška financijska i ekonomska kriza, ali uspjeli smo obnoviti naše sjedište u Branimirovoj 33, osuvremeniti ga i od 8 do 4 svakog dana, radnog dana, naše društvo će biti otvoreno ne samo za Gorane i prijatelje Gorskog Kotara, za sve slučajne prolaznike, namirnike, turiste. Znači, mi otvaramo goransku informativnu točku. Tko dođe unutra, tko otvori vrata goranske informativne točke, moći će dobiti podatke o Gorskom Kotaru. Manifestaciju je podržao i gradonačelnik grada Zagreba. Grad Zagreb razvija dobro i tijesto u suradnju sa udrugom Gorani. Moram i pohvaliti da su možda među tri najaktivnija zavičajna društva u Hrvatskoj, ali to opet sve zavisi od prvih ljudi. Onakav motor kao što je bio pokojni Štiglić i danas Žarko Delač jamči da će društvo Goranin ostati ne među tri najaktivnija zavičajna društva, možda doći na prvo mjesto. Evo i izložbu koju pripremamo 23. ovog mjeseca ovdje. U Zagrebu govori ne samo o fešti, odnosno inventu koji je danas ovdje u Stančićevoj u Domu Hrvatske vojske, nego govori i šire, govori o kulturnom i sadržajnom radu udruge Goranin.